Deco, evo vam za sladoled, ali da trčite kroz varoš i da vičete da ponovo radi bioskop. Ponovo radi bioskop, ponovo radi bioskop. Nakon 6 godina ledenog doba, vrijeme je za zagrijavanje. Pul Film Fest opet je u vašem gradu, točnije u Domu kulture. Tu je bil svinski sajam. Točnije u kinu, još točnije u 20 sati, 25. travnja. Žensko je koji drača, ono može uspjeva svagi. Gangster te voli. Tako i tako. 2. svibnja, Kauboji. Na audiciji ste prošli svi. 9. svibnja, Damir Avdić, pravi čovjek za kapitalizam. Ja sam grana u vatri. 16. svibnja, Vizavi. Voda me smiruje. Jedinstvena prilika da nakon predstave pitate glumce i režisere što, kako i zašto. Ulaznice za sve predstave nabavite na vrijeme po cijeni od ništa kuna u kafe baru u Zmajevom gnjezdu ili kafe baru Alibi. After party zagarantiran. Predigra je važna, kažu stručnjaci, kako bi spremni dočekali 12. i 13. rujna na bazenu. Pul Film Festival broj 4, Ivanić Grad 2014. S kim sam ja rešio da pravim film?